Uz suze radosnice i vatromet ispred kluba gdje je sve počelo, porodice i prijatelji dočekali su Dženana Ademija i njegovog trenera Muzafera Čepeljca sa svjetskog juniorskog prvenstva u Rumuniji, gdje je ovaj mladi Novopazarac osvojio treće mjesto i bronzanu medalju. Kažu da bronza sija kao zlato, uzimajući u obzir da je Dženan prije samo nekoliko nedjelja na balkanskom prvenstvu pobijedio ovogodišnjeg svjetskog juniorskog prvaka. Nakon što su se odmorili od puta, obišli smo ih u bodybuilding klubu Warrior Gymu i razgovarali o utiscima sa takmičenja. Skromni, a zlatni momak Dženan ističe da je ponosan na veliki uspjeh. Iako su mnogi izrevoltirani činjenicom da su sudije odlučile da bude treći, iako je očigledna razlika između njega i prve dvojice, pisali na društvenim mrežama o tome, Dženan nije htio komentirati sudijsku odluku, dodavši da će mu ovo biti podstrek da iduće godine bude bez premca u juniorskoj svjetskoj kategoriji. Stati na binu među tolikim juniorima i to svakog od najboljih nije mala stvar. Bilo nas je osmorica na bini, bili su tu i Mađari, Rumuni, Hrvati, Šveđani. Ja sam zauzeo treće mjesto, kako kažem, opet prezadovoljan sam. To je za mene ogroman uspjeh. U sred korone, u sred onog virusa, one pandemije, mi smo davali naš maksimum. Znači, dva treninga dnevno, ishrana u sred korone, ja sam merio u gramu. Pet obroka dnevno, znači, ne kršiti, ne jesti slatko u onoliko pandemiji gdje treba da se unose toliko vitamina, minerala. Ja sam rizikovao svoje zdravlje i sve, samo da bi izgurao ovo sa njim i izašao na ovaj takmičenje. I hvala Allahu, mogu da kažem, ostvarili smo naš san, uspjeli smo ono što smo želeli. Na toliko internacionalne takmičenja osvojili smo i prva mjesta i u nekim seniorima, juniorima i na kraju ovo svjetsko prvenstvo gdje nam je bilo najbitnije. Najviše zasluga za njegov uspjeh nosi Muzafer Čepeljac, čovjek koji je od prvog dana vjerovao u njega. Sve što je znao i imao uložio je u svog džeku, kaže, i nije mu žao, dodaje, jer on najbolje zna kako se nose medalje sa svjetskih revija. Ja sam cijelo vrijeme vjerovao to, još pre dvije godine naš, znači početak, prvi susret i naš rad i ceo taj dogovor da krenemo u projekat nakon tri godine pauze mojih, gdje sam želeo da se neko mlađi pojavi i nastavi taj put gdje sam ja stigao i dokle sam stao. Dženan je dijete ovog kluba, momak koji je, pa mogu slobodno da kažem, najveći talenat i najbolji junior trenutno u zemlji, najbolji junior na Balkanu i jedan, znači, od najboljih juniora na celom svijetu, što se dokazalo rezultatima. Znači, samim tim što je postao državni seniorski šampion u svojoj kategoriji, šampion juniorski balkanskog kupa, seniorski balkanskog kupa, apsolutni šampion svjetskog kupa juniorski, šampion internacionalnog Čačka, internacionalnog u Jagodini. Znači, to su uspjehi gdje možda zamisliti od 8 takmičenja 7 titula. To je nešto gdje bi svaki takmičar maštao i sanjao o tome. Za našu televiziju ekskluzivno najavio svoj povratak na binu, ovoga puta u sasvim novoj kategoriji. Pripremat će se sa džekom, a njegov povratak obilježit će veliki brojni seminari od kojih će se okoristiti svi ljubitelji ovog sporta. Za ovu objavu da se vraćam, nisam želeo do nove godine bilo gdje da objavim, ali eto, ekskluzivno za Sanđak televiziju i sve vaše gledalce, sljedeće sezone je moj povratak i sigurno da će to biti medijski i marketinjski jako dobro propraćeno i da ćemo raditi mnoge stvari od seminara, da budit ćemo poznate šampione u našem gradu, radit ćemo edukativne stvari gdje ćemo moći članove građana Novog Pazara da približimo bodybuilding i fitness, zdrav način života, gdje ćemo moći što više edukacije o ishrani, o treningu, da se znamo od ljudi sa strane. Mislim da će grad Novi Pazar s time da dobije puno. A moj povratak, vjerovatno, bit ćemo zajedno ja i Džekica u timu. O trnovitom putu do uspjeha, brojnim odricanjima i preprekama, uspjehu koji je došao preko noći, te o savjetu za mlade sportiste i rekreativce, pogledajte u večerašnjem izdanju emisije Iz svijeta sporta na Sanđak televiziji sa početkom od 20 časova.